Grad Zenicu podržava Evropska unija. Ovo je donacija UNDP-a koji već dugi niz godina, evo od kad sam ja gradonačelnik, raznim projektima obnova mjesnih zajednica, škola, dječji igrališta, vrtića. I ovo je jedna donacija. Na početku korone, negdje ili na sredini korone, pitali su grad šta treba, pošto smo vidjeli da nam zdravstveni sistem baš nije najbolji. Bio je problem sa ovim trijažnim šatorima koji treba biti pred svakom zdravstvenom ustanovom. To smo tražili, evo danas su oni isporučili. Vrijednost šatora je 20.000 konvertibilnih maraka. Primopredaja je obavljena na platou ispred zgrade vatrogasnog doma službe civilne zaštite grada Zenica. UNDP je u julu uputio poziv za dostavljanje projektnih aplikacija kao odgovor na COVID-19 prema iskazanim potrebama partnerskih jedinica lokalne samouprave iz prve faze projekta jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini. Sa još 4 trijažna šatora bit će olakšan pristup zdravstvenim uslugama i redovnim zdravstvenim pregledima pacijenata sa smanjenom mogućnošću da osobe koje su možda zaražene virusom COVID-19 dođu u kontakt sa ostalim pacijentima i medicinskim osobljem. Za Zenica Info, Zijada Ramić.